Poštovani, dobrodošli počinje dnevnik, evo naših današnjih tema. Osječki zavod za onkologiju uskoro će dobiti novi linearni akcelerator važan pri liječenju tumora, čime će se značajno skratiti vrijeme čekanja na radioterapiju, kao i smanjiti potreba odlazaka u druge ustanove. Ususret novoj školskoj godini 60 asistenata spremno kako bi svako osječko dijete s potrebom za asistentom dobilo svojega. Rad asistenata financiran dijelom iz EU fonda, a dijelom izravno iz Osječke gradske blagajne. Ove godine uslijed odlične turističke sezone gotovo svi studenti imali priliku pronaći zaposlenje, a poboljšani su i radni uvjeti i plaće u odnosu na ranije godine. Zavod za onkologiju u idućih 90 dana dobit će novi linearni akcelerator, uređaj neophodan za liječenje oboljelih od tumora. Prethodno će medicinsko osoblje proći potrebnu edukaciju, s obzirom da je riječ o najnovijem, sofisticiranom uređaju na kakvom do sada nisu radili. Zavod istina ima jedan linearni akcelerator, no star 7 godina i često u kvaru jer je preopterećen. Nabavkom novog uređaja skratit će se dvomjesečne liste čekanja i smanjiti potreba za odlaskom u druge ustanove. Linearni akcelerator, najsofisticiraniji uređaj u Hrvatskoj, idućih 90 dana doći će na Zavod za onkologiju Osječkog KBC-a. Riječ je o uređaju koji se koristi za liječenje osoba oboljelih od raka, takozvano zračenje. Godinama smo bili u deficitu sa aparatima i ovo je nešto što će znači podići kvalitetu liječenja naših pacijenata i mogu se pohvaliti zahvaljujući ljudima iz ministarstva što ćemo zapravo dobiti uređaj koji je trenutno najsofisticiraniji i u Hrvatskoj. Zavod ima jedan uređaj, no s obzirom na broj pacijenata koji se kreće oko 800 godišnje, odnosno 80-ak dnevno, to je nedovoljno. Neki standard bolnice našeg tipa je jedan uređaj na 300-400 pacijenata. Tako da svakako nama treba dva uređaja punoj funkciji. Sadašnji uređaj koji u funkciji koji koristimo se koristi za zračenje doza krvi. Preko 200 doza krvi se zrači godišnje. Sve to maksimalno troši uređaj. I naravno uzrokuje kvarove i popravke koji pak uzrokuju liste čekanja. 2-3 mjeseca, što je zapravo puno za naše pacijente. Ali mi smo zbog toga slali pacijente i u druge ustanove kao što su Zagreb, Rijeka, Split. I nadam se da će sad se svi ti naši pacijenti vratiti i da ćemo mi vratiti povjerenje koje su zapravo zbog nekakvih tehničkih deficita izgubili možda u Osječku bolnicu. Uređaj je vrijedan gotovo 14 milijuna kuna, a osoblje onkologije morat će proći edukaciju kako bi se mogli njime koristiti. I na ovome odjelu bilježe odljev liječnika i medicinskih sestara, no nekako se snalaze, kaže pročelnik Tomaš. Resorni ministar nudi rješenje tog problema. Ono što već sada pripremamo u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, nagraditi one koji rade bolje i više, a koji rade malo, potaknuti da rade više. Dakle, na tome modelu stimulacije vjerujem da će mladi ljudi i inače Hrvati ostajati u Slavoniji i u cijeloj Hrvatskoj. No, rješenje za iznimno loše stanje u Osječkom KBC-u po pitanju prostora i opreme ministar pronalazi u džepovima građana. Planovi su otvoriti dijalog sa Hrvatima, jesmo li mi spremni izdvojiti više, dati više tamo gdje se može dati i napraviti nove bolnice. Ako je to plan, ne trebamo se previše nadati na ovim prostorima. Možda onaj ravnateljstva KBC-a prije uspije, a to je korak po korak. Kad je u pitanju Zavod za onkologiju, sljedeći je korak još jedan linearni akcelerator za pacijente, a dobro bi došao jedan za zračenje doza krvi, s obzirom da je Osijek druga banka po veličini za krvne pripravke u Hrvatskoj. Roditelji djece koja trebaju pomoć u praćenju nastave i sladavanju gradiva ove školske godine mogu biti bez brige. U osječkim osnovnim školama asistente u nastavi dobit će 64 djece, za što će svake godine biti potrebno oko 11 milijuna kuna. Za projekt Osigurajmo im jednakost iz gradskog proračuna bit će godišnje izdvojeno po 2 milijuna kuna, dok ostatak dolazi iz Europskog socijalnog fonda i tako iduće 4 godine. Svako dijete koje ima poteškoća u sladavanju gradiva i praćenju nastave svojevrsno je opterećenje i za učitelja i ostalu djecu u razredu. Kao idealno rješenje još 2008. nametnuli su se asistenti. Mi smo to kolokvijalno nazvali pomoć učenicima sa ADHD-om, to su oni hiperaktivni učenici i to nam je stalno, evo do danas je grad Osijek na ime toga
preko 5 miliona kuna uložio, ali mislim da ih je uložio na pravi način. Motiv s kojim smo mi krenuli tamo još 2008. jer smo uočili da je to zapravo pomoć svima. To je pomoć roditeljima, to je pomoć konkretno djetetu, ali to je velika pomoć i ostalom dijelu razreda, tako da mislim da je višestruka pomoć apsolutno opravdana. Posljednje 4 godine u priču je uključen i Europski socijalni fond. I redovno smo dobivali sredstva iz europskog projekta i redovno smo bili među boljima što se tiče bodovanja. A ove godine bi se malo htio pohvaliti zato što sam pročitao neki dan u novinama da kaže Šibenska županija se hvali da je bila najbolja na ocjenjivanju projekta. Oni mogu biti samo jednako uspješni kao i mi zato što smo od mogućih 100 bodova dobili svih 100 bodova. Ono što je bitno za istaknuti jeste da je projekt prerastao u 4-godišnji za razliku od prethodnih godina kada se svake godine iznova moralo prijavljivati. Stručno povjerenstvo grada procijenilo je da je pomoć potrebna za 65 djece, te je takva prijava proslijeđena na EU fond. Mi smo prijavili, prema rješenjima državne uprave, prema medicinskoj dokumentaciji, prijavili smo 65 djece za koje smatramo da treba. Oni su doduše nam dali za 64 djece, jedno dijete po njihovom nije imalo dostatnu medicinsku dokumentaciju. Za tih 64 djece osigurani 61 pomagač. Iz razloga što i europski projekt je predvidio to da u nekim razredima gdje su dvoje djece sa potrebama stavljamo jednog asistenta za oba dvoje djece. Zato je 61 u odnosu na 64 djece. Svi ostali imat će priliku asistenta dobiti preko projekta kojeg financira grad. Tako će biti pokrivena većina djeca koja pomoć doista i treba. Mi smo kroz naš projekt, onaj što se kaže ADHD, godišnje, evo i prošlu godinu imali negdje 62-63 djece. Kroz ovaj europski projekt evo sad imamo 64. Tako da se to u zadnjih 2-3 godine kreće između 120 i 130 djece koje dobiju pomoć u vidu pomagača u nastavi. Vrijednost projekta osigurajmo im jednakost je nešto više od 11 milijuna kuna, a gotovo 9,5 su nepovratna sredstva. Studentski poslovi oduvijek su atraktivni kako poslodavcima koji traže povoljniju radnu snagu, tako i studentima kojima je to prilika za zaradu. Ove godine uslijed odlične turističke sezone gotovo svi studenti imali su prilike naći posao, a poboljšani su i radni uvjeti i plaće u odnosu na lani. Iz studentskog servisa zato i procjenjuju kako će ova godina biti rekordna po broju zaposlenih koji bi mogao prijeći i 1500 studenata. Trend povećanja broja gostiju na Jadranu rezultirao je i povećanom potražnjom za radnom snagom, a jedan dio nje čine i studenti. Tako i u studentskom servisu u Osijeku bilježe sve veći broj onih koji su ovo ljeto zaradu potražili na obali. Usporedbom podataka, odnosno vraćenih ugovora, odrađenih sati, čak i kroz novčane pokazatelje, možemo reći da je ovo najbolja turistička sezona do sada i pretpostavke su da će broj studenata ove godine biti puno veći nego što je to bio prijašnjih godina, kada su naše procjene bile da se taj broj kretao, ovisno od koje godine, između 800, 1000 do 1200 studenata. Milinović primjećuje kako su pojedinačna primanja, odnosno satnice, nešto više nego prethodnih godina, a poslodavci nude i ostale pogodnosti. Sigurno se studenti odlučuju i za neke dodatne uvjete kada im poslodavac nakon određenog vremenskog razdoblja plati kartu u povratku i u dolasku, da li plati izradu sanitarne knjižice, a isto tako i koliko obroka nudim dnevno. Poboljšanje radnih uvjeta u studentskom servisu primjećuju i kod poslodavaca na kontinentu, odnosno u Osijeku i okolici. Povećali su te uvjete, poboljšali su uvjete, prije svega povećali su satnicu, a što nam je možda iz ove pozicije pokazatelj da je i prije bilo prostora za mogućnost veće zarade, međutim kako je i ovo isto sam primjer tržišne konkurencije, oni su plaćali onoliko koliko im se javljalo studenata. Studentska radna snaga poslodavcima je jeftinija jer su porezi i doprinosi niži nego kod redovnog zaposlenja, a uvođenje mladih ljudi u posao može rezultirati i njihovim kasnijim zapošljavanjem kao već iskusnih radnika. Možemo slobodno reći da smo se ove godine možda po prvi puta sreli s tim da smo puno teže nalazili studente jer je puno veća bila potreba za radnom snagom studenata, posebno zato što ih je velik broj otišao raditi na neko od turističkih odredišta, najčešće na Jadranu.
Jedan dio studenata zainteresiran je i za odlazak na rad u inozemstvo, ponajprije u države Europske unije, no Milinović kaže kako to još uvijek nije moguće dok se ne riješi potrebna zakonska regulativa. Vukovarsko-srijemska županija nositelj je međunarodnog projekta Victor Virtual and Cultural Tourism financiranog od strane Interreg IPA programa prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija 2014-2020. Trajanje projekta je 28 mjeseci. Ukupna mu je vrijednost veća od 920 tisuća eura. Vukovarsko-srijemska županija kao nositelj međunarodnog projekta bila je domaćin početne zajedničke konferencije projekta Victor virtualni kulturni turizam koji je startao 15. lipnja i trajat će narednih 28 mjeseci. Sam Srijem je bogata priča kroz povijest, danas kroz turizam kojima trebamo približiti našim i turistima i pogotovo našim građanima koji su na neki način kroz cijelo to bogatstvo uskraćeni informacijama, ali evo kako idemo u 21. stoljeće da su tehnologije te koje trebaju promovirati prije svega sav taj sadržaj. Evo, županija je nositelj projekta koji je u vrijednosti od 900, malo više od 900 tisuća eura i evo vjerujem u trajanju od 28 mjeseci da ćemo postići određeni turistički prirast. Srž projekta je veliki broj nabava, edukacija. Nabavljat će se ICT oprema koja će biti integrirana u postojeću turističku ponudu. Ti ICT alati su hologrami, proširene stvarnosti, virtualne stvarnosti, interaktivni totemi, razvijat će se mobilne aplikacije u smislu turističkih vodiča, mobilne aplikacije turističkih vodiča, educirat ćemo 10 novih turističkih vodiča koje ćemo isto tako premiti kostimima, obućom, tematskom. Ukupna vrijednost projekta je 924 tisuće eura, od kojih na Vukovarsko-srijemsku županiju otpada 280 tisuća. Turistička zajednica županije bila je inicijator velike većine sastavnica ovog projekta, među kojima je najvažnija obveza izrade županijskog marketing plana. Moram ovaj puta i zahvaliti i istaknuti Vukovarsko-srijemsku županiju koja je u potpunosti prepoznala naše projektne ideje, jer brojne aktivnosti unutar ovog projekta su aktivnosti koje smo mi kao turistička zajednica županije tijekom proteklih godina kandidirali na natječaje unutar Republike Hrvatske na koje smo bili prihvatljivi aplikanti. Nažalost, nisu nam sredstva odobrena i županija nas je tu prepoznala i nas naravno kao instituciju, što uvijek čini, ali i projektne aktivnosti i prihvatila iste, zapravo popunila aplikaciju za prekogranični projekt koji nije ni tako mali. Tako da su brojne naše ideje i potrebe sadržane unutar ovog projekta. Partneri sa srpske strane su Turistička organizacija Vojvodine, Fond Europski poslovi Vojvodine te Ekonomski fakultet iz Subotice. Ono što je naš zadatak kao trećeg projektnog partnera je da napravimo operativni marketing plan na osnovu koga će se dalje implementirati projekat, a za cijelu Vojvodinu. Isto tako, ono što ćemo mi uraditi na projektu je promotivni film za oba područja i učestvovat ćemo aktivno na visibility-u projekta, odnosno na promociju medijima. Osim promotivnog filma, tu su brojne uključivanja putem digitalnih i socijalnih mreža. Fond Europski poslovi AP Vojvodine je odlučio da bude deo ovog projekta iz prostog razloga što se u potpunosti ideja ovog projekta uklapala sa našim vizijama o korištenju šansi za bolje sutra. I to na taj način što će doprineti poboljšanju imidža AP Vojvodine i Vukovarsko-sremske županije kao turističkih organizacija, zatim će povećati inostrane investicije, strane investicije, poboljšanjem turističkih infrastruktura. Projekt Victor, virtualni kulturni turizam, startao je 15. lipnja ove godine i trajaće do polovine listopada 2019. godine. 21 vatrogasac iz Vukovarsko-srijemske županije sudjelovao je u gašenju požara koji su ovo ljeto poharali Dalmaciju. Slavonski vatrogasci pokazali su iznimnu hrabrost, a velik dio njih su dobrovoljni vatrogasci koji su uzeli godišnje odmore kako bi spasili jug Hrvatske od vatrene stihije. Hrabre vatrogasce danas je primio Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. 21 slavonski vatrogasac, 21 junak. Svi ovi vatrogasci pomogli su da se Dalmacija spasi od vatre koja je gutala sve pred sobom. U opasnosti su se našli stari i nemoćni stanovnici, kuće, no i sami vatrogasci. U tom trenutku poneseš se za svime time i ne razmišljaš toliko o ozbiljnosti situacije, o opasnosti, ali ono kasnije kad
se malo emocije slegnu, shvatiš koliko je to bilo zapravo kritično i ozbiljno za svakog od nas ponosno. Prva dva dana su bila najgora, znači u prvih 48 sati, 308 sati smo bili na terenu. Teren je čak nije bio toliko težak koliko je bura bila jaka i bilo je znači minskih polja, dosta nismo mogli gasiti nego uvijek čekati na nekim dijelovima i tako. Sve u svemu bilo je u redu, evo šta reći, naporno je, ali prošlo je. Svi ovi vatrogasci hrvatski su ponos. Od 21 vatrogasca njih šestorica su profesionalci, dok je njih 15 čak uzalo godišnji odmor kako bi spasili jug Hrvatske od vatrene stihije. Evo, dugi niz godina vatrogasac s područja naše županije pruža pomoć na priobalju. S tim da smo sad imali izvanrednu lokaciju, jednu dislokaciju gdje smo uputili 21 vatrogasca i 4 vatrogasna vozila, tamo su zadržali 5 dana i gasili su požare. Znači, od dana kad su došli do zadnjeg dana kad su se vratili kući. Kako bi im se zahvalio na svemu što su učinili i za iskazanu hrabrost, vatrogasce je primio i vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Lijep gest sa naše strane, njihove zahvale im, nama su pomagali, nama poplava, mi smo išli tamo dalje pomagali. Hvala, da li su ispasili moje živote i imovinu. I naš danas razgovor je za poboljšanje uvjeta. Kako još bolje da radimo, da se opremimo, vozilima opremimo i evo, čestitke i hvala. Kako bi se vatrogascima pomoglo još boljoj organizaciji, pokrenut će se i projekt u okviru kojeg će Vukovarsko-srijemska županija sufinancirati liječničke preglede vatrogasaca, a apelirat će se i na jedinice lokalne samouprave da se ne oglušuju na odredbu kojom su dužne 5% izvornih prihoda proslijediti vatrogascima. Na području naše županije, znači u 26 općina i 5 gradova, djeluje 27 središnjih dobrovoljnih vatrogasnih društva i 3 javne postrojbe i imamo još 20 ostalih dobrovoljnih društva koji nisu proistekli iz procjene plana zaštite od požara, znači koji pružaju isključivo pomoć. Tu imamo negdje oko 2000 vatrogasaca, negdje računamo oko 1000 vatrogasaca imamo u operativi, plus 100 profesionalnih vatrogasaca koji djeluju u sastavu javne vatrogasne postrojbe Ilok, Vukovar, Vinkovci, Sladorana i Spačva Vinkovci. Vukovarsko-srijemska vatrogasna zajednica je jedna od organiziranijih u zemlji, a glavni problem im je dotrajala oprema. Tako je DVD Otok do nedavno vatrogasio vozilom starim gotovo 70 godina. Nogometašice Osijeka nisu uspjele plasirati se među 32 najbolje ekipe Europe nakon što su u trećem odlučujućem susretu kvalifikacijske skupine 7 Lige prvakinja poražene od islandskog Stjarnena 0-1. Nakon dva kola osječkog kvalifikacijskog turnira Osijek i Stjarnen imali su maksimalni 6 bodova, s tim da su Islađanke imali razliku pogodaka 20-0, a Osječanke 11-0. Islanđankama je dakle za prvo mjesto i prolaz bio dovoljan i neodlučeni ishod. Nažalost, u ravnopravnom susretu Stjarnen je iskoristio jednu priliku u 69. minuti, dok su domaće promašile nekoliko izglednih prigoda. Žal Osjećanki je još veći jer se u raspletu svih 10 kvalifikacijskih skupina ispostavilo kako bi ženskom nogometnom klubu Osijek bio dovoljan čak i samo jedan bod s kojim bi, kao najbolje plasirana druga ekipa, ušle među 32 najbolje u Europi. Osjećaj su podijeljeni od tuge do ponosa na svoje djevojke koje su ostale srce na terenu, tuge što nismo prošli dalje, a malo nam je trebalo. Evo, još smo se poklopili rezultati, čuli smo da bi nam 0-0 rezultat osigurao najbolje drugo mjesto i prolazak dalje. Tako da, kažem, ne znam kako da se postavim, da li da budem više ponosan ili više tužan, ali kaj, nemam šta prigovoriti ni djevojkama, ostali su srce na terenu, vidjeli ste i sami, borba je bila do zadnje sekunde i imali smo i prilika. Nismo prepotentni da kažem da smo bili bolji, ali nismo bili ni slabiji od njih, sigurno. Bili smo do, po meni, ravnopravan protivnik. I srijeda će u cijeloj zemlji biti pretežno sunčana, topla i vruća. U kopnenoj će Hrvatskoj biti slabog istočnog i jugoistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 13 stupnjeva u gorju do 18 u nizinama unutrašnjosti, a najviše dnevne od 27 do 31 stupnja Celzijevog. Uz najavu još jednog vrućeg sutrašnjeg dana, mi se odjavljujemo za danas, ali preporučamo i nastavak našeg programa. Doviđenja.